U večerašnjem dnevniku donosimo. U nedjelju 11. rujna, prema riječima potpredsjednika HDZ-a Olega Butkovića, glasači koji izlaze na birališta mogu birati između već poznatog scenarija Zorana Milanovića i SDP-a, koji su zaustavili sve projekte u Rijeci, Istri i Primorsko-goranskoj županiji i ponudili ljude koji te projekte ne mogu ostvariti, i Hrvatske demokratske zajednice pod vodstvom Andreja Plenkovića, budućeg premijera koji nudi stabilnost i realizaciju svih većih infrastrukturnih projekata. Sigurno u školu s HAK-om prometno je preventivna akcija koju Autoklub Rijeka provodi u suradnji sa Odjelom za sigurnost cestovnog prometa Policijske uprave Primorsko-goranske i postajom Prometne policije Rijeka, sa ciljem senzibiliziranja javnosti, a posebno vozača na povećanje tolerancije i kulture u prometu te povećanog opreza kada su u pitanju djeca, pogotovo u blizini škola, vrtića i igrališta. I do kraja dana na Kvarneru će se zadržati pretežno vedro vrijeme. Temperature zraka uvečer do 26, a u noći neće prelaziti 24 stupnja. Bez značajnije promjene vremena je u petak, posvuda vedro. Temperature zraka u porastu, biti će od jutarnjih 22 do najviših dnevnih 30 stupnjeva. Sve je manje vremena preostalo do odluke o tome tko će pobijediti na parlamentarnim izborima koji birači očekuju ove nedjelje 11. rujna. Zahvaljujem se svim građankama i građanima Primorsko-goranske županije, Istre, Gorskog kotara i Hrvatskog primorja na veličanstvenom skupu ovdje u Rijeci koji je bio preksinoć. Mislim da je skup na Korzu uspio i da se zahvaljujem još jednom svim onima koji su došli. I evo, ovo je prigoda da još jednom kažemo najvažnije stvari. U nedjelju su izbori. Građani 8. izborne jedinice mogu birati između već poznatog scenarija Zorana Milanovića i SDP-a, koji su zaustavili sve projekte ovdje u Rijeci, u Istri, u Primorsko-goranskoj županiji, koji su ponudili ljude koji ne mogu sigurno ostvariti te projekte, jer da mogu, oni bi to već bili napravili, i između njih i između Hrvatske demokratske zajednice pod vodstvom Andreja Plenkovića, budućeg premijera, koji nudi stabilnost, koji nudi realizaciju svih velikih infrastrukturnih projekata, nastavak kurikularne reforme, nudi jednu stabilnost bez eksperimenata i naravno kvalitetnih ljudi, sposobnih, koji su se dokazali u svojim resorima, u svojim privatnim životima, u svojem radu dosadašnjem, a to su ovi ljudi ovdje koji čine izbornu listu broj 8. U Hrvatskoj demokratskoj zajednici oduševljeni su posljednjim predizbornim skupom na Korzu. Najavljuju pobjedu. Pozivamo još jednom sve građanke i građane i još jednom napominjem, nećemo mi zaustaviti ni jedan projekt, nastavit će se izgradnja sveučilišne bolnice u Rijeci koja je započela i za koju postoje osigurana sredstva, izgradit ćemo Istarski ipsilon, krenut ćemo sa nizinskom prugom za koju smo osigurali sredstva već sada u ovih 8 mjeseci i naravno radi se dokumentacija za autocestu Rijeka-Žuta Lokva, da ne govorimo o nastavku kurikularne reforme i svih bitnih projekata ovdje za Istru i Rijeku, putnički terminal u Puli, i definitivno evo tu su ljudi i liječnici i hrvatski branitelji, pošteni, čestiti ljudi koji jamče ostvarenje svih tih projekata i koji neće iznevjeriti ljude ovdje u Rijeci, u Istri, Primorsko-goranskoj i Istarskoj županiji. Evo, to je ono najkraće za kraj i evo, to je to. Pozivamo ljude u nedjelju da iziđu na izbore i da nam daju podršku. Sigurno u školu s HAK-om je prometno-preventivna akcija koju Autoklub Rijeka provodi u suradnji s Odjelom za sigurnost cestovnog prometa Policijske uprave Primorsko-goranske i postajom Prometne policije Rijeka. 18. put, 18. godina, imamo jednu divnu tradiciju da se u suradnji između Autokluba Rijeka i Odjela za sigurnost cestovnog prometa grada Rijeke, bolje rečeno sad je to na razini županije, ovakvom jednom akcijom koja se odnosi na problematiku polaska, dakle, najmlađih sudionika u prometu u školu, pod nazivom, dakle, Sigurno u školu s HAK-om, nastoji skrenuti pažnju ovoj našoj javnosti lokalnoj, što čeka, kakvi rizici postoje u tom smislu,
što Autoklub Rijeka koji ima vrlo bogati program preventivnih aktivnosti i veći dio tog programa je usmjeren na zaštitu mladih, što policijska uprava, odnosno policijski službenici koji rade u kontekstu korelacije aktivne i pasivne sigurnosti u smislu preventivne i represive nastoje učiniti i mogu učiniti u tom smislu. Svjedoci smo, podsjećaju iz Autokluba Rijeka, svakodnevnih stradavanja u prometu. Posebno smo žalosni kad stradaju djeca u prometu, jer su za njihova stradanja uglavnom krivi odrasli. Evo i ove godine nova generacija klinaca kreće u školu i mi već tradicionalno godinama pokušavamo upozoriti cijelu javnost da je jedna nova generacija sudionika u prometu, oni su posebno ranjivi jer ne znaju, nisu svjesni svih opasnosti koje ih vrebaju u tom prometu. Ove godine ćemo suradnik tradicionalno već sa policijskom upravom Primorsko-goranskom koja isto provodi i zasebno svoje akcije vezano u škole i vrtiće i uz pomoć svih naših sponzora koji ovim putem im se zahvaljujem, koji nas prate tradicionalno u našim prometno-preventivnim akcijama. Organiziramo druženje sa klincima i njihovim prometalima, bilo biciklima, rolama, romobilima. Ove godine će to biti na jedan prometni poligon sa elementima vezanim za sigurnost cestovnog prometa, semaforom, zebrom na gatu Karoline Riječke, pa vas ja molim da pozovete sve roditelje da sa svojim djecom, nadamo se da ćemo imati lijepo vrijeme, da ćemo napraviti jedno ugodno druženje i da djeca u tom druženju nauče prve ispravne korake u prometu. Sa početkom nove školske godine mnoga su djeca izložena opasnosti u prometu. Svake školske godine, pa i ove, rade se određene analize, procjene ugroženosti te djece i mi iz tih analiza dolazimo do rezultata da su djeca dosta ugrožena. Dosta ugrožena, pogotovo u blizini odgojno-obrazovnih ustanova, odnosno na onim mjestima koja oni moraju, na kojim mjestima moraju biti. Ako gledamo razlog njihove ugroženosti, uvijek idemo tražiti razloge, uzroke kako bi mogli djelovati na njih, na neki način spriječiti štetna stradavanja. Onda dolazimo do pokazatelja da su jednim dijelom djeca ugrožena zato što nisu u stanju nositi se sa tim poteškoćama i problemima prometa. Znamo svi kakva su ona, u kojoj su dobi, koliko oni mogu prosuđivati, razlučivati i procjenjivati. I oni su često puta neoprezno istrčavaju na cestu, često puta pretrčavaju, često puta ne provjeravaju, a s druge strane oni su ugroženi određenim postupcima nesavjesnih vozača koji ne poštuju tu djecu, pogotovo kad se nalaze u blizini i na pješačkim prelazima. A statistike su uistinu najbolje upozorenje svima, posebno djeci. Za prošlu godinu analizirali smo stradavanje na području Primorsko-goranske županije i to uzeli smo samo starosnu dob osnovnoškolaca od 7 do 14 godina i vremenski period za trajanja škole od početka, negdje početkom 9. mjeseca do sredine 6. U tom vremenskom periodu 22 djece je stradalo u prometu, godinu dana ranije 23. Ako promatramo to u zadnjih 10 godina, onda ta brojka ne iskače niti prošle, niti pretprošle godine, to je negdje brojka od 20 do 30 djece godišnje strada tijekom školske godine, ove starosne dobi na cestama Primorsko-goranske županije. Ako idemo dalje u težinu povreda, onda proizlazi da je prošle godine, nažalost, jedno dijete smrtno stradalo. Znamo da je to djevojčica od 9 godina stradala na obilježenom pješačkom prelazu na državnoj cesti područje Kostrene. Godinu dana ranije i nekoliko godina prije toga nismo imali smrtno stradavanje. Ta naša činjenica malo i zabrinjava. Radi se o, ne bi rekli o nekom nedostatku ceste gdje bi mogli nekim tehničkim rješenjima poboljšati stanje, radi se čisto o ljudskom faktoru.
Evo nekoliko riječi i o vremenu. Na području Kvarnera posvuda je pretežno vedro. Temperature zraka u 12 sati iznosile su u Senju 25, Malom Lošinju 26, Rijeci 27, Malinskoj i Rabu 28 danas najviših stupnjeva. Tlak zraka 1013,8 hektopaskala, vlažnost 46%. Puše slab do umjeren istočni vjetar. I do kraja dana na Kvarneru će se zadržati pretežno vedro vrijeme. Temperature zraka uvečer do 26, u noći neće prelaziti 24 stupnja. Bez značajnije promjene vremena i u petak, posvuda vedro. Temperature zraka u porastu. Biti će od jutarnjih 22 do najviših dnevnih 30 stupnjeva. Uvečer do 28, a noć sa 24 stupnja. Puhaće slab do umjeren sjeveroistočni vjetar. I subota nas očekuje vedra. Temperature zraka od jutarnjih 23 do najviših dnevnih 32 stupnja.